poštovana gospođa Perić, pozdravljamo vas na početku ovog intervjua i zahvaljujemo na prekrasnom doživljaju pripovjedanja. Pripremila smo nekoliko pitanja kako bismo učenicima 4. osnovne škole Varaždin približila vašu svestranost. Prvo pitanje, jeste li vi profesionalni pisac ili pišete iz hobija? Hvala vam na dobrodošlici. I sad prvo da ja vas pitam, je li zaista bilo prekrasno ili ste napisali prije? Pa lijepo. Kako vam je bilo? Bilo je lijepo. Baš je bilo. Baš mi je drago. Sad, što se tiče pisanja, ja pišem zato što volim. Ja nisam sad po vokaciji pisac, pisateljica, pjesnikinja, ali volim pisati. Ono što jest moj poziv je pripovjedanje. Ja sam pripovjedačica bajki i priča. Uglavnom narodnih, nekad i autorskih, a sve priče koje sretnem usput u životu, dakle ljude i njihove priče ukomponiram u ove koje vama prenosim. Tako da, eto, to je valjda dobar odgovor. Dogodilo li vam se blokada u pisanju? Imate li neke tehnike ili rituale koje vam pomažu pri tome? Vi ste ovaj intervju bazirali na pisanje. Dakle, ja najmanje od svega imam napisanog, tog tiskanog. Ja pišem svaki dan, ali nemam baš mnogo toga izdanog. Kad ne uspijem pisat, dogodi mi se to da umrem svaki put. Kad prestanu teći rečenice iz mene, iz mojeg srca, onda mislim da je kraj svijeta, da je sve gotovo i onda cvilim po kući doma. Ja više nikad neću ništa naslikati, ja više nikad neću ništa napisati. I onda mi Davor kaže, on je moj suprug, kaže, gle, to, sjećaš se da se to još dogodilo? I da je to samo takav val. Tako da, valjda treba samo vjerovati i živjeti da nam dođe točno ono što nam treba doći i kad nam treba doći. Kako ste postali zainteresirani za pripovjedanje priča? Što vas je potaknulo da postanete pripovjedač? Čica. Pa mislim da se to dogodilo od malena, da sam prvo progovorila u složenim rečenicama, a onda nastavila pričati i uvijek mi mama govorila, Bože, ti samo da skreneš na sebe pažnju. Ali nije stvar toga, nego i moj otac i stric, pa i majka su baš lijepo pripovjedali i čitali nam jako puno toga. Jako puno, dakle, prije spavanja. Mi nismo imali čak ni televizor, nego bi tako ili gledali u vatru, ko ovi prastari ljudi u pećini, ili bi čitali. Dobro imalo da se i pjevali, to je isto bio dio našeg obiteljskog rituala. Tako da jednostavno se to dogodilo na taj način. A i kako sam bila žonglerka i to, onda su me stalno gurali da ja nešto kažem, a ja sam mislila da je to zato što ne znam dobro žonglirat, pa kao bolje da nešto pričam. A na kraju, evo ga, napokon se to dogodilo i posljednjih 20 godina ne prestajem. A zapravo sam šutljiva osoba. Jako puno šutim. Koje knjige ili autori su vam najveći izvor inspiracije? Ne znam da li su mi knjige kao izvori inspiracija, ali ih volim nazivati svojim prijateljima i prijateljicama. Ne znam sad koga bi posebno izdvojila, zato što ona knjiga koja mi dođe taj tren u ruke, najčešće sa preporukom ili onaš mi rečki ispred neke police, pa uzmem ona mi taj tren mnoge prozore otvori. I ako nađem u jednoj knjizi samo jednu rečenicu ili točku koja je napisana posebno ili drugačije, ona mi promijeni cijeli svijet. Koje vrste? Ali nepresušani izvori su priče iz Armine i Šegrt Hlapić, njima se uvijek vraćam. Koje vrste priče volite pripovjedati? Postoji li određena tema koja vas posebno inspirira? Ljubav. Uvijek ljubav. U svim varijantama, u svemu ljubav. I sve priče koje imaju veze sa mnom. Dakle, ne volim pričati priče koje nisam ja proživjela na neki način. Tako da, one za koje ja imam iskustvo, na koje se ja mogu nadovezati. Kao da sam ja proživjela, a većinu jesam zapravo koji svaki čovjek od nas na ovom planetu. Kako odaberete likove za svoje priče? Koje su karakteristike koje su vam važne prilikom stvaranja likova? To misliš dok izvodim pripovjedanje? Da. Pa kao prvo nikad ne biram ljude, nego oni budu izabrani. To je nešto slično, ja bih rekla, kao konstelaciju, o tome se možete raspitati. Ali osjećam se samo kao kanal koji baš pozove onu osobu koja treba predstavljati princa, princezu, žabu, kraljevića, zmaja, koga god. Tako da
ja ne odabirem zapravo, ja mi samo pružam ruku. Pripremam se prije, puno prije nego što izlazim na scenu, jer svi ti likovi zapravo i svi ti ljudi žive u meni. I ja ih samo izvadim, a drugi daju svoju osobnost i svoje tijelo i onda prenesu na druge kao svoje iskustvo. Koje tehnike koristite kako biste priču učinili zanimljivom svojoj publici? Najčešće kulinarske tehnike, dakle ja vrsna sam kuharica i jako dobro nasjeckam i pripremim i začinim stvari prije nego što predstavim drugima. I sva znanja koja god sam uspjela steći tijekom ovih nekoliko godina što sam ovdje na ovoj planeti, koristim u pripovijedanju. Dakle, sve od vožnje bicikla, žongliranja, farbanja zidova, sve što sam ikad radila je stavljeno u tih 45 minuta. Imate li neku posebnu priču koju smatrate svojim remek dijelom ili koja vam je posebno draga? Možete li podijeliti s nama neke detalje o toj priči? Dakle, o priči koju sam napisala ili da, pa sad ne mogu ništa nazvati tako velikim imenom, stvarno bi ne znam, ne mogu, ali mogu sad samo reći da me veseli jako ta zbirka poezije koju sam napisala i uslikala. Uvezena je rukom, namirisana mirišljavim uljima, zamotana u platno, ima svoj kist i nikad još takva knjiga nije izašla. Nikad, zato što je ona prvi dio od 4 knjige i svi oni koji uzmu tu knjigu, koju kupe, oni će pisati priču što je za njih ljubav, a ja ću je slikavati. Tako da je ona dio ciklusa od 4 knjige. I to se još nije dogodilo. Najčešće ljudi napišu nešto, tiskaju, izdaju i to je to. A ja zovem ljude da se uključe, da ne sad da sam ja sad neko nešto posebno ono bla bla bla, nego je moj poziv, jer je stvarno ljepši svijet kad stvaram i kad dijelim. A i ja bih voljela saznati odgovor na pitanje što je ljubav, pa ako nađem tih 120, kad nađem tih 120 ljudi koji će pisati svoje priče što je ljubav, sigurno ću imati malo veće znanje o tome. Kako primate svoje priče prije nego ih ispričate? Postoji li neki poseban proces koji prolazite? Imate li unaprijed postavljen neki cilj ili pustite da se priča razvija tijekom pisanja? Jel ja vama moram odmah na prvom sastanku odati sve moje tajne? Ne znam što da vam kažem, osim toga da sve što proživim na kraju protekne kroz mene. Pa postane ili lutka, ili priča, ili predstava, tako da, eto, to je moj odgovor. Jesu li vam se ikad dogodile neke zanimljive ili neočekivane situacije tijekom ispričavanja priče? Možete li podijeliti neku anegdotu s nama? Šta, cijelo vrijeme mi se događa nešto baš neobično, ne samo u priči, nego i u ovoj priči pravoj koju živim. Sad nemam pojma šta, ništa mi ne pada taj tren, on je ko pred ispit, znaš ono, a i sad ti pjevaj, ne mogu, ne sjećam se. Ali možda mi padne tijekom razgovora nešto, može. Prema vašem... Mogu, evo, sjetila sam se nečeg što možda nije tako sad nekom presudno, ali meni je super. Neki dan sam pisala jednom čovjeku pismo i napisala sam mu da riječi nisu staklene perle samo, ali nekad postanu staklene perle. Postoji jedna knjiga koju je napisala Hese, Igra staklenim perlama, i o tom sam pisala. I tog trena se javlja neka žena na mail i kaže, oprostite, ja nemam novaca za kupiti vašu knjigu, ali imam svoje perle i svoj nakit i ako biste vi voljeli uzeti taj nakit i te perle umjesto novaca za knjigu. Ali pazi koja koincidencija, isti čas ja pišem tom čovjeku da riječi nisu staklene perle, samo nekad i da se to dogodi. Ili recimo usred bajke, ja taman raširila ruke i pričala, spustile se nebeske ptice i taman avion ovako proleti. Znam, i svi gledaju gore i počnu se smijati, pa da, metalne ptice i tako. Ali stalno bude nešto baš čarobno zapravo. Prema vašem mišljenju, koja je uloga pripovjedača u književnosti? Kako gledate na to?
Koje poruke ili emocije želite prenijeti publici kroz svoje priče? To je kompleksno pitanje, se sastoji od više koliko ja vidim. Primijetila sam što se prije nije događalo, ali u zadnje vrijeme pisce nazivaju pripovjedačima i sve češće i češće vidim da se može kupiti knjiga od izvrsnog pripovjedača. Ja bi odvojila pripovjedača koji govori, kazuje, pripovjeda priče na glas i uživo i onoga koji piše. Njih bi zvala pisac i piscem, s pisateljicom, iako oni zaista i pripovjedaju, samo na jedan drugi način koji ne čujemo, nego stvaramo slika. Ovo tu, šta je bilo pitanje, nešto do kraja ovaj dio sam... Znači, kako gledate na pripovjedače u književnosti? Kako gledam, pa ne samo u književnosti, nego i u ovom životu. Mislim da su ljudi gladni i željni žive riječi i da je to djeci danas, a i odraslima posebno doživljaju, jer je to kao prije bio jedini način prenošenja znanja i iskustava. A ako je neko vrsan i iskusan u tome, mislim da može puno doprinijeti, pogotovo zato što danas na skali emocija postoje među djecom zabavno i dosadno. Sve drugo su zaboravili. Ne znam, poslušajte prije dječje skladbe i poeziju koja je pisana za djecu i pogledajte danas što se servira klincima i putem reklama i crtića i koliko je to pojednostavljeno i koliko smatraju djecu zapravo manje vrijednima i tako se ponašaju prema njima. Zato mislim da svako onaj koji piše da unosi riznice i bogatstvo u dječje duše i time stvara stvarno bolji, veći i širi svijet i ljude koji počinju razmišljati svojom glavom, jer je to presudno imati kritičko razmišljanje, a ne ponavljati samo i štrebat i biti ovca i moći podijeliti sebe i pronaći svoj put u životu. Mislim da je to presudno. A osim ovih što pišu, htjela bi spomenuti ove koji pripovjedaju, koji prenose znanje. Mislim da se ničime ne može prenijeti tolika toplina i tolike emocije raznih vrsta kao sa živom riječju. I dodir i vibracije i sve to skupa, to je jedna stvarno silna energija. I dok pripovjedamo, ljudi stvaraju slike onoga što smo mi već vidjeli kao pripovjedači, koji smo to vidjeli i zapravo doživjeli. Tako da je to jedna velika kreacija, a mislim da smo svi kreativna bića i da trebamo stvarati. Iako je riječ kreativnost potrošena, ja bi u ovom kontekstu iskoristila i podijelila s vama kao kreatori. Time smo najsličniji stvoritelji. Hvala vam. Imate li neke savjete za mlade ljude koji također žele postati pripovjedači priča? Slušajte druge i šutite, a onda sami doma govorite pred sobom i pišite. Da. I krećite se. I plešite. Jer pripovjedanje je zapravo ples. Isto kao igra. Da, i čitajte. I slušajte. To je najvažnije. Osim pisanjem i pripovjedanja, bavite se i izradom ilustracija te igračka i lutka. Recite nam nešto o tome. Rekla sam vam. Ako ne pričam, onda radim lutke ilustracije od recikliranih materijala, predmeta što pronađem usput, što mi neko da i uživam. Za svaku lutku stavim po jedno papirnato srce da se nađe kad ide u svijet. I za kraj uputite nas u žonglirske vještine, koliko ste dobri u žongliranju. Žonglirske vještine. I gdje i koliko često žonglirate? Hvala Bogu, to je sad već iza mene. Neki profesor je rekao kao, ne mi govoriti što si bio, reci mi bila, reci mi što si sad. Dakle, to je jedan dio puta koji sam ja živjela, sad je on iza mene. Stvarno ne mogu zamisliti tako neku cirkusanticu od 50 godina, nema potrebe. Prije sam stalno morala imati masku na licu da bi mogla izaći pred ljude i biti smiješna. Sad sam skinula sve i dugo već, 20 godina. I sad samo još nekad nastupam vrteći vatru sa svojom suprugom na nekim posebnim festivalima, ali nisam više u tom svijetu. I to je to. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za razgovor. I hvala vama što ste tako lijepo pitanje postavljala.
i što ste bile tako ugodne i što jedva čekate otkriti što je vaš talent i čime ćete doprinijeti ovom svijetu da još malo više zasvijetli. Doviđenja.